Pozdrav svima u Hristijanskom centru u Skopju. Evo, predivno je stvarno bilo slavljenje. Ne mogu vam opisati koliko zapravo meni i mojoj obitelji fali cijela ta atmosfera tamo u Skopju. Jako puno pričamo o tome da jedva čekamo zapravo da dođemo u Skopje, da zajedno budemo u Skopju, da se veselimo zajedno i neizmjerna mi je čast i privilegija ovo tu da mogu sudjelovati u onome što vi radite, ono što radi vaša zajednica, što radite kao crkva, kao pojedinci. Uvijek se radujem sa svime onim što vidim, kako zapravo poslužujete Kraljevstvo nebesko tamo gdje jeste i silno i moćno usprkos svemu onome što se događa oko vas i sa vama. Tako evo, blagoslov i pozdrav još jednom. Kažem hvala pastoru Iliji Tanevskom što me je pozvao da s vama podijelim ovo jutro nešto. I da vam budem iskren, kad me je Ilija nazvao, kad je rekao Damir, želiš li biti s nama u nedjelju u crkvi, jer evo, hvala Bogu za tehniku koja nam je omogućila da ipak možemo biti zajedno, da možemo dijeliti zajedno radosnu vijest i na ovaj način, bez obzira kakve su okolnosti i sve ono što nam se čini možda da sprečava Kraljevstvo da radi, ali ne može ništa spriječiti Kraljevstvo da radi. Tako kad me Ilija nazvao i pitao da li bi htio, ja uopće nisam razmišljao o tome da je zapravo danas Uskrs onima koji slave po julijanskom kalendaru i za sve ljude koji po pravoslavnoj crkvi slave danas Uskrs. I s obzirom da je Maja moja meni kaže, ti znaš da je u nedjelju njima Uskrs, ja rekao nemam pojma, a Ilija me pitao koja će biti tema, ja sam rekao tema će biti da na ime Isus naše ime, odnosno Isus je naše ime. I nevjerovatno je da je što god mi pričali o Isusu sve je povezano i ne možemo izbjeći ni jednu ni drugu temu. Ali je predivna stvar to što je stvarno danas Isus, što je danas stvarno Uskrs i što možemo se podsjetiti onoga što je on napravio za nas za Uskrs. I ja stvarno vježbao sam danas, kako se to kaže, želim vam poželiti jedan blagoslovljen dan prisjećajući se Isusovog uskrsnuća i Hristo voskrsna. Tako uistinu voskrsna i zbog toga mi danas jesmo ovdje, zbog toga radimo ovo tu što radimo, zato što si ti i ja, mi smo svjedočanstvo toga da je Isus stvarno uskrsnuo. Ti i ja smo svjedočanstvo toga da to nije priča za malu djecu, da to nije nešto što se dogodilo nekad davno i danas nema nikakvu snagu i silu na nama i među nama, nego itekako i danas silno i moćno i djeluje i nikad neće prestati ta sila djelovat iz razloga što je to tako Bog odlučio. I ako bi se ja kratko spomenuo tog uskrsnuća, ja ga ne bi nikad svrštavao kako što neki ga svrštavaju u period kada u katoličkom dijelu svijeta se taj dan obilježavao prije nekakvih mjesec dana. Danas se obilježava u pravoslavnom svijetu Uskrs, ali ja želim isključiti te nekakve taj nekakav elitizam i misleći, ljudi se misle kad je ispravno slaviti Uskrs, koji je pravi Uskrs. Uskrs uopće nije pitanje nekakve religije ili tradicije ili nekakvog ljudskog uvrštavanja u nešto. Isus je Uskrs za svakog čovjeka, to se tiče svakog čovjeka, to se ne tiče samo, kažu da je Uskrs najveći kršćanski blagdan. Uskrs je najveći događaj u povijesti čovječanstva i tiče se svakog čovjeka. Svaki čovjek je dotaknut tim Uskrsom, zato što možemo reći
da je Uskrsom Isus zapečatio jedan novi početak za sve ljude na svijetu. Možemo reći, mi možemo danas u ovom vremenu u kojem mi živimo, mi možemo reći u početku je bio Uskrs. Jer je Isus sa Uskrsom počeo nešto novo. Počeo je neku rodila su se novo čovječanstvo. Isus nas je rodio kroz to uskrsnuće. Isus nam je omogućio sve ono što nam je neprijatelj bio uzeo kroz povijest, odnosno od početka postanka kad je Bog stvarao svijet i stvorio ga na svoju sliku i dao mu sve što mu je predao, da sad ne idem u taj dio, ali i onda je to čovjek izgubio, ali uskrsnućem je Isus zapečatio kompletno sve i rekao idemo iz početka. Zapečatio je mogućnost da ti i ja danas možemo živjeti, uživati u svemu onome što Bog ima za nas. Njegovim uskrsnućem nas je ponovo rodio, kaže Petar. I pročitat ću to da ne bude da Damir priča neke gluposti, nego Biblija je zapisala. Petar govori o uskrsnuću i šta se sa tim uskrsnućem dogodilo. I zato je važno i zato je super da se mi danas podsjećamo tog dana. Da danas se podsjeća pravoslavni svijet, prije nekog vremena se podsjećao katolički svijet, ali ti i ja smo pozvani da ljude svaki dan podsjećamo na to da je Isus uskrsnućem donio pobjedu svakom čovjeku, omogućio svakom čovjeku jedno te istu priliku da ulazi pred Boga koji sjedi na prijestolju milosti i sve ljude gleda jednako i uzima od baštine koju mu je on pripremio na nebu, da kroz nju živi, da kroz nju formira svoj život, da po njoj formira svoj život, po toj baštini koja mu je dana u nebu. Tako da po toj baštini onda isključuju se sve ostale okolnosti koje jesu. Ali ajmo pogledati stihove koje Petar govori u njegovoj prvoj poslanici 1.3. Kaže ovako: neka bude hvaljen Bog, Otac našega Gospodina Isusa Krista, koji nas je po svom velikom milosrđu, uskrsnućem tog Isusa Krista od mrtvih, ponovo rodio za živu nadu. Uskrsnućem Isusa Krista Bog je stvorio novo čovječanstvo. Bog je stvorio čovjeku novu priliku. Oni koji su do tada živjeli su umrli i rodili se ponovo. Oni koji smo se rađali poslije tog događaja, 2000 godina danas, imamo istu priliku nanovog rođenja zbog uskrsnuća i koja nam daje jednu nadu za život, koja nas ne rađa u prokletstvo i depresiju i ne znam kakva sve stanja ljudi padaju, nego po tom uskrsnuću Bog nas rađa u nadu koju nam on daje, koju je pripremio za nas u Kraljevstvu nebeskom, za svakog pojedinog čovjeka. Nema čovjeka kojeg je Bog isključio iz njegovog plana, taj ne postoji. I zato ja kažem da je Uskrs stvar svakog čovjeka. To nije najveći kršćanski blagdan, to je najveći događaj u povijesti čovječanstva. Od kada je čovjek živio, u početku pa do kraja, do dana današnjeg, to je najveći događaj. I zato možemo, kao ponavljam, reći iz početka, u početku je bilo uskrsnuće. Mi možemo reći, u početku naš je bilo uskrsnuće. To je ono od čega mi trebamo gledati naš život. To je ono po čemu mi trebamo ravnati naš život. Po toj milosti silnoj koja se dogodila i koja nas vodi u sve ovo koje mi imamo danas. Koja nam omogućuje radost, pristup Bogu, koja nam omogućuje zdravlje, ko što su u slavljenju sada ljudi govorili, neka bude zdrav onaj ko boluje od artritisa, neka bude stvarno zdrav, to ti je uskrsnuće omogućilo. To je ta pobjeda kojom je Krist maknuo svako prokletstvo. Da ni jedna osoba ne bude zahvaćena više tim prokletstvom, nego da smaknemo pogled sa onoga što dolazi iz ovog svijeta i da usmjerimo svoj pogled u tu nadu koju nam je Bog dao i da po njoj formiramo svoj život, sve što se tiče oko nas. Tako da ni jedna okolnost koja se želi nametnuti, srušiti ti pogled sa onoga što je Bog omogućio od tebe, nikad ne uspijeva. I pazite šta kaže ovdje. Znači, Petar kaže: neka je bude hvaljen Bog, Oca našeg Gospodina Isusa Krista, koji nas po svom velikom milosrđu, uskrsnućem Isusa Krista od mrtvih, ponovo rodi za živu nadu. Za neprolaznu, za neokaljanu, za neuvelu baštinu koja vam stoji sačuvana na nebesima. Vas koje snaga Božja po vjeri čuva.
Vas koja snaga Božja po vjeri čuva. Nas koja snaga Božja po vjeri čuva. I zato to je nešto što nam je Bog omogućio, nešto što ne može proći, nešto što niko ne može uzeti. To je to bogatstvo koje Isus govori, skupljajte sebi bogatstvo koje ne može moljac izgristi, koje ne trune. Pazi, kaže, to neokaljano, pazi, to bogatstvo nije stečeno na nikakav pokvaren način. To bogatstvo nije stečeno nikakvim trudom ili zaslugom. To bogatstvo nema u sebi ničega da bi moglo izazvati bilo kakvu reakciju protivnu Božjim standardima. Ono je čisto, ono je savršeno, to je Božji dar. Bog je to pripremio za tebe, na svoju sliku. Ne može niko se buniti za to i reći, to je bilo moje ili to si uzeo meni, ja sam trebao taj dio dobiti. Ne, Bog je pripremio jednak dio i tebi, jednak dio meni. Mi smo subaštinici Kristovi, sve ono što je pripremio za Krista, isti količinu, isti tretman imaš i ti i ja i svi ljudi na ovome svijetu. Samo što mnogi ljudi to ne znaju. I to je ono što mi kao svjesni sinovi Božji, ljudi koji su svjesni tog uskrsnuća i snage koja dolazi zbog tog uskrsnuća, trebamo prenijeti svakom pojedinom čovjeku na način da obilno izljevamo to kraljevstvo, to što mi uzimamo s neba i dajemo obilno svakome čovjeku, onako kako mu treba biti dano, onako kako mu treba biti izliveno u nje. Isus kaže da je on došao da ovce imaju život i da ga imaju u izobilju. I to je njegov karakter. Njegov karakter je davanje. Ovdje se ne radi o ovcama. Ovdje se radi o tome kakav je taj pastir koji čuva te ovce. A taj pastir koji čuva te ovce je darežljiv. On ima sve što je potrebno da ti sa njim skupa uživaš gdje god da ti jesi. Da li te vodio van, unutra, da li bio gdje god da jesi, s njim imaš sve. I zato Petar ovdje kaže da je ta baština koja je pripremljena meni i tebi kroz uskrsnuće koje se dogodilo neokaljana. Ona ne može proći. Ona uvijek stoji i čeka na tebe. Čeka da dođeš i da primiš, da uzmeš tu baštinu. Niko ne može doći gore i uzeti tvoj dio. Zato što tvoj dio tebe čeka. Svako može doći uzeti svoj dio koji je nemjerljiv. On nema granica, on nema rok trajanja. On uvijek stoji i čeka tebe da uzmeš i koristiš. Da se s njim formiraš, da poslužuješ kraljevstvo nebesko. Ono je tebi dano da ti donosi radost, mir, sigurnost, zdravlje, napredak, sve što ti je potrebno, ali je isto tako dano da se poslužuje kraljevstvo, da se s njime kraljevstvo očituje, da se očituje slava, da se očituje snaga Božja, da se očituje taj život s kojim je Isus krenuo taj novi naraštaj i rekao uskrsnuće, udario pečat na cijeli Isusov život. Uskrsnuće je pečat. Sav događaj koji Isus, ne možemo isključivati nešto misleći da Isusov život prije uskrsnuća nije bitan. Sve je kod Krista bitno. Isus je stvarao priliku za novo čovječanstvo. Isus je stvarao priliku za ljude, jednu novu priliku i prije svog rođenja, ali sam priliku da ti i ja možemo uživati to kraljevstvo, da možemo uživati tu baštinu koja nam je sačuvana na nebesima. To Isus kaže. I onda ovdje dalje malo u 1. Petrovoj poslanici 23 kaže, jer ponovo ste rođeni tim uskrsnućem kojim nas je Isus ponovo rodio. Kaže, rođeni ste ne iz raspadljiva sjemena, nego iz neraspadljiva sjemena, riječu živoga i vječnoga Boga. Ponovo smo rođeni iz neraspadljiva sjemena, iz nečega što ne može istrunuti, iz nečega što god da se navali na to, kakva god trulež želi doći i uništiti to sjeme, to je nemoguće uništiti, zato što je ono neraspadljivo, u sebi ima snagu da bude neraspadljivo i da izađe plod, bez obzira kakva se trulež želi nametnuti na tvoj život, bez obzira koliko snažni bili
otpori na to da ti manifestiraš kraljevstvo nebesko. Bez obzira kakve se okolnosti manifestacije nametnule na tvoj život, sjeme s kojim si ti nanovo rođen je neraspadljivo i ništa ga ne može uništiti. I možeš ti biti neko vrijeme u određenom stanju i mogu se navaliti neki simptomi na tebe, ali to ne znači da plod, sjeme koje Isus posadio u tebe, u tvoj život, neće donijeti ploda sutra. Zato naš pogled, bez obzira kakve se okolnosti dogodile ili kakvim okolnostima si trenutno živiš ili si živio prije nekog vremena ili će doći nekakve okolnosti na tvoj život, nemoj nikad maknut pogled sa baštine koje je Bog pripremio za tvoj život. Nemoj nikad maknut pogled sa toga da je uskrsnuće donijelo silu u tvoj život, da ti je dalo jednu novu, mogu reći tako, snagu s kojom si sposoban u bilo kakvim uvjetima i bilo kakvim okolnostima donositi kraljevstvo. U bilo kojim uvjetima i bilo kakvim okolnostima uživat te plodove kraljevstva nebeskog i po njima ravnat svoj život. Ne se oslanjati na ono što se događa trenutno u svijetu i ne se oslanjati prema onome što se događa trenutno u tvojoj obitelji, u tvojem životu, nego bez obzira na sve, ja sam fokusiran na ono što je Bog obećao, zato što je njegova riječ nema kraja. Ona nije propadljiva, na nju ne može ništa utjecati. I iz tog razloga ona u svakom trenutku može donijeti ono što je obećala, ono što je Bog namijenio za tvoj život. I to je ono gdje vas ja želim ohrabriti. Zašto govorim da je uskrsnuće ili uskrs najveći događaj u povijesti čovječanstva za svakog čovjeka. To nije najveći kršćanski blagdan. To je najveći događaj u povijesti čovječanstva. I to tako gledajte. Efežani 1 govore ovako. Čitat ću Efežani 1:15 i kaže: zato ja, Pavao, čuvši za vašu vjeru u Gospodinu Isusu i za vašu ljubav prema svima svetima, bez prestanka zahvaljujem za vas i sjećam se u svojim molitvama. Ovdje Pavao govori o ljudima koji imaju vjeru već u Krista, koji su na neki način bili sudionici u zajedništvu sa svetima, nalazili se u nekim zajedništvima i razgovarali o Kristu, razgovarali o uskrsnuću, razgovarali o raznim stvarima koje su se događale u tom vremenu, kao što i mi danas nalazimo se i u raznim zajedništvima pričamo o Bogu, o veličanstvenim djelima koje je učinio kroz nas, sa nama, sa drugim ljudima, sa svjedočanstvima raznih ljudi se hrabrimo iz dana u dan sa onime što Krist radi, koliko je živi, koliko smo sretni zbog toga. I tako i Pavao ovdje se obraća crkvi u Efezu, ljudima koji su okupljeni oko te crkve i govori im da je on čuo za njihovu vjeru i ljubav koju imaju jedni za druge. I kaže: i sjećam vas se u svojim molitvama. Za što? Sad slušajte ovo. Da vam Bog, našega Gospodina Isusa Krista, Otac slave, dadne duha mudrosti i otkrivenja. Da ga potpuno upoznate. Pavao kaže, super je sve ovo što imate ispred. Toliko sam sretan zbog toga što imate tu vjeru, što imate tu zajedničku ljubav, što ste zajedno i što ste sretni i sve. Ali ja molim još nešto više. Molim još nešto više da vam Bog da mudrosti i duha mudrosti i otkrivenja. Da potpuno upoznate Krista. Da potpuno budete svjesni što je On to učinio za nas. Što ti i ja imamo danas zbog toga što je Krist otišao na križ. I kaže da vam dadne prosvjetljene oči vašeg srca da vidite koliku nadu pruža njegov poziv. Koliko bogatstvo slave krije njegova baština među svetima. Koliko je u nama koji vjerujemo izvanredno velika njegova snaga koja odgovara djelotvornosti silne moći njegove. Pazi ovo, koliko je u nama koji vjerujemo izvanredno velika njegova snaga koja odgovara djelotvornosti silne moći njegove, koja odgovara Božijem standardu. U tebi i meni je snaga koja odgovara
Božijem standardu. To Pavao moli da se svakome od nas otvore oči. To nam je Krist omogućio uskrsnućem. Rodio nas nanovo uskrsnućem, stavio u nas, rodio nas neraspadljivim sjemenom, nastanio se u nama i u nama postavio snagu koja je jednaka njegovoj snagi, koja je jednaka njegovoj snazi i s kojom on želi djelovati danas na tvom životu prvenstveno, ali i kroz tvoj život dalje, na svakome čovjeku koji dolazi tebi u susret, bez obzira gdje je, šta zna, šta ne zna. Bog želi kroz tebe djelovati, koji odgovara djelotvornosti silni i moćni njegove, što ju je pokazao uskrsujući ga, što je pokazao u Kristu, uskrsujući ga od mrtvih i postavljajući ga sebi sa desne strane na nebesima. Pazi ovo, iznad svakog poglavarstva, vlasti, sile, gospodstva, iznad svakog imena koje se naziva ne samo u ovome svijetu, nego u onome kojime će doći. Sve mu je podložio pod noge, a njega dade na glavu na svim u crkvi, koja je njegovo tijelo, punina onoga koji ispunjava sve u svima. Ta ista sila koja je uskrsnula Krista od mrtvih danas stoji u meni i tebi, iz razloga što smo kroz tu silu i mi rođeni. Što smo kroz tu silu i mi danas ovo tu što jesmo. Što smo kroz tu silu mi sposobni donositi kraljevstvo nebesko, bez obzira kakve okolnosti ili manifestacije ili nekakve aktivnosti se događaju na tebi, na tvom tijelu. Ti si sposoban manifestirati kraljevstvo nebesko. I to je Pavlova molitva, da mi to vidimo. Da je Isus Krist, da je njegovo ime postavljeno kao novi standard. Iznad svega. Sve je pokriveno pod imenom Isus. Petar kaže, kada je svoju prvu propovijed održavao, Petar je rekao ovako: jer nema drugog imena po kojem se čovjek može spasiti. Bog je svoje ime stavio iznad svega. Ime Isus je postavljeno iznad svega. I to ime je dano meni i tebi. Jer nema drugog imena. Ajde da pročitamo to. Djela apostolska. Evo, odmah sam otvorio. Spasenja nema ni po jednom drugom, jer je pod nebom to jedino ime dano ljudima po kojem nam se treba spasiti. Bog je zatvorio sve pod ime Isus. Sve ljude, kaže da je sve podložio pod noge. Za glavu njegovu. I postavio to ime iznad svakog poglavarstva, vlasti, iznad svake sile, iznad svakog gospodstva, iznad svakog imena koje se naziva ne samo u ovome svijetu, nego i u onome svijetu koje će doći. Bog je postavio ime Isus. I pod tim imenom smo ti i ja. Pod imenom Isus. I što god mi više budemo sigurni u to, što god više naš fokus bude fokusiran na njegovo ime, što god taj autoritet više rasta u meni ili tebi, spoznaja toga tko smo mi, što je on to učinio za nas, to će nam biti lakše, odnosno tvoj život će biti mirniji, tvoj život će biti radosniji, ti ćeš sam biti sretniji, sve oko tebe će stvari funkcionirati drugačije. Ja ne kažem ponovo da neće biti suprotnih stvari koje će htjeti djelovati na to, ali ne mogu utjecati na to, ne mogu to uništiti, ne mogu biti jače od toga, jer je postavio novi standard, je Otac postavio standard Isusa. Snaga koja je nepobjediva, snaga koja je neuništiva, snaga koja je neraspadljiva je nastanjena u meni i u tebi. Jer je on tako odlučio nastaniti se u meni i u tebi. I mnogo puta ljudi maknu pogled sa toga i gledamo u nešto što nam često nam oduzima pažnju, neke stvari koje dolaze u ovome svijetu i puno puta na temelju toga pokušavamo razumjeti što se događa, ili puno puta na temelju toga pokušavamo donositi odluke. I te odluke mogu biti u nekim trenucima i dobre, ali ne mogu trajati dugo. Zato što
Jedino je Božji standard, jedino ono što Bog providi traje vječno i ništa ga ne može ugasiti. Pavao kaže, ja sam naučio i obilovati i oskudjevati. Sve mogu onome koji mi daješ snagu. Nije mijenjalo njegovo razmišljanje, odnosno njegov hod sa Bogom nije mijenjalo to da li on danas nešto ima ili nema, da li je on danas dobre ili loše volje, da li je on danas istučen ili nije istučen, jer kaže, tukli su nas, obaraju nas, maltretiraju nas, kamenuju nas, progone nas, ali mi u svemu tome slavno pobjeđujemo. U svemu tome se manifestira kraljevstvo nebesko. U svemu tome u ničemu ne uskudjevamo. Jer će se uvijek na tebe htjeti nametnuti u ovome svijetu bilo šta da ne bi mogao to kraljevstvo manifestirati ili da ne bi svojim životom mogao pokazivati tu silu uskrsnuća koja se dogodila, koju evo danas obilježavamo u pravoslavnom svijetu, ali obilježava uskrsnuće svaki dan, to je ono što ti ja želim reći. I kada smo mi pozvani pod tu kapu, pod Isusa, opet ponavljam, s obzirom da je uskrsnuće nije najveći kršćanski blagdan, nego je to najveći događaj za čovječanstvo. Tako je ime Isus nije postavljeno samo za kršćane, nego je to ime Isus, kaže Petar, za sve ljude. Za sve ljude je postavljeno ime Isus. Ne donosi plod spasenja, odnosno plod tog uskrsnuća ništa drugo nego samo Krist. Ne može donijeti radost ništa drugo, ne može donijeti sigurnost ništa drugo, ne može donijeti mir, zdravlje, ne može donijeti ništa trajno, ništa drugo, osim Krista, osim Isusa, ime Isus. I često ljudi misle da su oni izdvajaju zapravo ljude koji nisu u crkvi i one koji su u crkvi i ograničavaju one koji nisu u crkvi da se priključuju tom imenu Isus. Ali ako nas je Isus ponovo rodio i postavio nas pod jedno drvo, ajmo reći drvo stablo, ono po kojem ljudi gledaju iz kojeg su korijena. Svi smo danas iz korijena Krista, jer je Krist za svakog čovjeka učinio to uskrsnuće. Ali često ljudi svoj identitet traže u nečemu drugome. I taj identitet kad ga tražiš u nečemu drugome donosi i rezultate tog drugoga. I donosi u tebe mišljenje tog drugoga. I onda se po tom mišljenju tog nečega drugoga počnemo i kretati, počnemo funkcionirati po mišljenju tog nečega drugoga što nas, sa čime se identificiramo i uvijek na kraju ispadne tuga, radost, uvijek na kraju ne ispadne dobro, zato što jedino u Kristu trajno možemo imati radost. Ljudi će se oduševiti sa raznim stvarima u ovome svijetu, ljudi će se oduševiti sa raznim manifestacijama u ovome svijetu, ljudi će se oduševiti sa raznim supstancama u ovome svijetu, ali to je sve trajno i to je sve nešto što je uhvatilo određeni dio samo čovjeka. Krist je zahvatio cijelo čovječanstvo. I najbolja priča mi je kada u Luki 15. izgubljen sin, kada sin uzima svoju baštinu, odlazi s njom, odvaja se od svog oca i odlazi u svijet i onda svijet počne djelovati na njega na način na koji djeluje i okolnosti u kojima se on nađe i više ne razmišlja kao sin. Više ne razmišlja kao onaj koji ima autoritet. Autoritet s kojim je došao nekada kod oca i rekao, oče, daj mi moj dio. Više ne razmišlja kao osoba koja ima pravo reći, ja imam moj dio i ja želim sa tim svojim dijelom nešto napraviti. I više ne razmišlja kao osoba koja je u stanju otići slugama svojima reći što im je činiti. Više ne razmišlja kao osoba koja u svome može raditi što on hoće i kad on hoće. Nego zbog okolnosti, zbog načina gdje smo izgubili fokus, zato što smo počeli smo se kretati prema nekakvim drugim vanjskim okolnostima. Nismo se kretali prema vjeri, prema onome što Bog naš radi. Počinjemo gubiti pouzdanje ko mi jesmo i što mi jesmo, što mi imamo, odakle smo potekli, tko nam je i omogućio ovaj život koji imamo. I ljudi najčešće to ne znaju tko su danas, ne znaju
zbog koga su živi, ne znaju zašto su živi. Iz tog razloga ljudi trče i traže određene stvari i ne bi li pronašli ono zapravo što im stoji sačuvano, što smo na početku govorili, što im stoji sačuvano na nebesima, jer svako zna u sebi da mu stoji to nešto dobro, da ima to nešto dobro za njega i onda to ljudi traže na razne načine, ali traže uglavnom na krivim mjestima i zbog toga dolaze razočaranja i zbog toga dolazi nezadovoljstvo i onda ljudi odlaze u razna stanja. I tako taj mladić mladić čovjek govori od 2 sina, mlađi i stariji, ali taj mladić izgubi ono tko on je, ono odakle on potekao i ono što je on imao. I iz mentaliteta sina, iz sigurnosti sina, iz autoriteta sina se nalazi čak i dalje od roba. Nalazi se u stanju u kojem misli da je čak i rob bolje nego ovo stanje u kojem on sad dolazi. Kod mog oca je i robovima bolje, i slugama bolje nego u stanju u kojem se ja sada trenutno nalazim. Koliko duboko čovjek može otići kad izgubi fokus. Ali je Bog uvijek isti. Zapamtite ovo, Bog je uvijek isti. Zato što je Bog kroz svog sina jednom zapečatio i rekao, ja sam ih izabrao sebi za sinove, ja ih nisam izabrao sebi za sluge, meni sluge ne trebaju, ja ih nisam izabrao sebi za robove, ja ih nisam izabrao da rade za mene, ja sam ih izabrao da imam odnos s njima. Ja sam ih izabrao da im dam kraljevstvo, da poslužuju to kraljevstvo, da budu kraljevski dostojanstvenici, da budu oni koji će donositi to kraljevstvo. To je ono zašto je Bog mene i tebe odabrao, to je ono zašto je Krist otišao na križ, da nas izjednači sa svim sinovima jednako. Kaže, Biblija govori da smo danas subaštinici Kristovi, da nas je postavio zajedno sa njime na nebesima, da vladamo sa njime, da donosimo dobre odluke. I u Efežanima, evo, kaže, u ljubavi nas je predodredio sebi za sinove po Isusu Kristu. A često se događa to kao što je ovaj čovjek u izgubljenom sinu otišao ispod svog standarda, otišao ispod svih standarda, jer je počeo razmišljati tome, slugama kod mog oca je bolje. Idem i reći ću mome ocu, primi me barem kao svog slugu. Ali i to je dobar korak, jer idem k ocu pa šta god da bilo. Kad dolazi kod oca, šta mu otac govori? On počinje, eto Bože, eto moj oče, volio bi biti, primi me kao svog slugu, jer sam se doveo u stanje da nisam dostojan ni biti ni sluga, ali eto molim te, primi me kao slugu. Isus kaže, donesite sve što je potrebno da on ponovo bude svjestan toga da je moj sin. To je ta baština koja je meni tebi sačuvana na nebesima. To je ta baština koju nam je Isus Krist pripremio. To je ta baština koja te uvijek čeka na nebesima, s kojom u bilo kojim uvjetima i okolnostima možeš imati mir, radost, veselje. Uvijek možeš biti siguran da je on za tebe. On će dokazivati sa time što tvoju vjeru će dokazivati sa time što će posluživati kroz tebe kraljevstvo nebesko. Zato kad dođu teške stvari, čekajte na njega. Čekajte da on počne raditi stvari. Ja ne kažem da mi budemo pasivni, da mi sjedimo kući i ništa ne radimo, nego iskoristite svaku priliku. Funkcionirajte bez obzira kakve su okolnosti, funkcionirajte kao da se ništa ne događa i idite naprijed. Ako je takva okolnost da morate biti mirni, da morate ležati, da morate možda biti na jednom mjestu, budite na jednom mjestu, nemojte se osuđivati zbog toga ili opterećivati. Ja sam bio prije par dana, operirao sam meniskus, ležao sam u bolnici. Da li je Bog prestao biti Bog? Ni slučajno. Bog je i dalje bio Bog. Na operaciji dok sam bio, pošto su mi operirali, samo su mi u donji dio tijela umrtvili sa onom spinalnom anestezijom, dali su mi u kičmu tu anesteziju, ja svoje noge nisam osjećao
I tako da sam bio budan cijelu operaciju i anesteziologica, doktorica za anesteziju, njezina sestra su bile iznad mene i one su tako provjeravale, jer u anesteziji moraju vam provjeravati tlak i sve skupa. I došli smo do toga do pitanja ko sam ja i što sam ja. I ja sam im počeo govoriti o Bogu. Počeo sam govoriti o vjeri koju imam. Na tom operacijskom stolu meni doktor šarafi po koljenu, a ja njima govorim kako je Bog ljubav, kako je Bog dobar, kako Bog je učinio sve da nam da mir, da nam da zdravlje, da nam da sigurnost, da nam da volju. One su se počele, one su iz katolkinje i počele su, oduševljene su bile time i počele su se opravdavati neka svoja djela tamo u operacijskoj sali ispred mene. I ja sam govorio, to uopće nije bitno, bitno je da mi vjerujemo u njega i da počnemo, da se njemu obraćamo, da njega tražimo za stvari koje idu prema nama. Tako da svaku priliku Bog može iskoristiti kroz tebe da donosiš kraljevstvo nebesko, bez obzira u kojem ti stanju jesi ili nisi. Kaže Pavao da moji okovi služe za evanđelje, da se ljudi zbog onoga kako ja funkcioniram u tim okovima, ljudi se spašavaju i počinju ići u vjeru, počinju se hrabriti s time, pa čak ni okovi ne mogu ništa. Zato što je riječ Božja takva, ta sjeme po kojem smo mi rođeni je takvo, je silno i moćno i djelotvorno u kakvoj god da ti situaciji jesi. I Bog je uvijek s tobom bez obzira u kakvoj ti situaciji jesi. Ako je tvoj fokus na njemu, on će iskoristiti tebe, bez obzira kakve su okolnosti, da kroz tebe donese to kraljevstvo gdje god da ti jesi. I ne zaboravite da je vaše ime Isus, jer se ona stani u vama. Petar kaže, kada dolazi do onoga što je ležao ispred vrata, govori, mi nemamo ni srebra ni zlata, ali ono što imamo, to ti dajemo. U ime Isusa Krista ustani i hodaj. Petar govori da je to jedino ime dano ljudima kojim se možemo spasiti. Kada Petar dolazi u kuću kod Eneje, onda mu govori, Eneja, ozdravljam te ja u ime Isusa Krista. Ne, on kaže, Eneja, ozdravlja te Isus Krist. Jer je to ime dano i tebi i meni, kako je bilo dano i Petru, da po njemu djeluje i poslužuje kraljevstvo nebesko. Zato nemoj biti nikad nemoj biti usmjeren ili zakočen zbog okolnosti koja se događaju. Pa nek se ona događaju. Mi se nećemo ravnati prema tome što organizira tama, nego ću se ravnati prema tome što organizira kraljevstvo nebesko i to će biti vodilja tvoja i moja uvijek i stalno. I na taj način ćeš u svakom trenutku donositi sve što je potrebno tebi i ljudima oko tebe u kraljevstvu nebeskom. Još jednom mi je drago što sam bio s vama danas. Nadam se da ćemo se uskoro vidjeti uživo. Neka, evo ova molitva mi je draga u zadnje vrijeme i pročitat ću je. I neka ovo tu bude stvarno molitva za svakog od vas, da kako je Pavao blagoslovio crkvu u Efezu na kraju svog pisma koje im je donosio i rekao je ovako: neka milost zajedno sa neraspadljivošću bude sa svima vama koji ljubite Gospodina Isusa Krista. Neka milost zajedno sa neraspadljivošću, da ta neraspadljivost ne dotakne ni jedan segment tvog života. Zdravstveno, financijski, društveno, fizički, psihički, tvoj dom, sve ono što ti radiš, tvoj posao, gdje god da radiš, neka ta raspadljivost ne dotakne ni jedan dio tvog života. Neka kao što je milost uvijek s tobom. Milost je Isus Krist i ona je uvijek s tobom zato što je Isus se nastanio u tebi. Tako i ta neraspadljivost uvijek s tobom. I uvijek, to znaj da je i ta neraspadljivost uvijek s tobom i ona će te čuvat. Ona će namirivat sve ono što svijet želi uništiti. Ta neraspadljivost će namirivat iz riznice, iz baštine koju smo na početku spominjali, koju je Bog pripremio za mene i tebe. Tako da u ničemu nećeš oskudjevati. To je obećanje našeg Oca Nebeskog. To je ono što Bog ima za vas.
I to je moja molitva za svakog ko sad gleda ovo tu, za svakog ko će gledat u budućnosti ovo tu, da zna da je milost i neraspadljivo zajedno djeluju u tvoju korist, da bi Kraljevstvo nebesko bilo posluženo, da bi Božja slava bila vidljiva svakome. Zahvaljujem još jednom cijelom hristijanskom centru 490 Skopje, cijeloj makedonskoj crkvi. Zahvaljujem pastoru Ili Tanevskom za ovu priliku što sam mogao s vama dijeliti i nadam se da se vidimo uskoro. Pozdrav svima i želim vam obilje blagoslova.